Du Fu. Sjenica na obali rijeke. Ležim i grijem se na suncu, u sjenici kraj snene rijeke, i pjesmu kazujući gledam u daleke daljine. Oblaci nebom jedre mirno kao moje misli, i umornome srcu nije žao negdašnjih želja. A priroda živi svojim stalnim životom. I proljetni dani sad su tako prozirni i tihi. Nije mi suđen povratak u krilo zavičajnih polja, pa sjetu nevoljan razgonim pisanjem stihova.